Krojačica koja je škare i stroj za šivanje zamijenila računalom napravila je uspješnu internetsku stranicu. Na njoj svako može naručiti kroj po savršenim mjerama. Na adresi krojačica.net moguće je naručiti krojeve po mjeri. U posljednjih 20 dana na ovom web sjedištu zatraženo ih je preko 1200. Ideju i realizaciju čitavog projekta ostvarila je samo jedna osoba, gospođa Nevenka Radenica. Vrijeme potrebno za traženje novog posla, slanje prijava, odlučila je zamijeniti nečim puno kreativnijim. Prvi mjesec dana kad sam ostala bez posla, to je bio šok. Imam godine koje imam, posla nema nigdje. Onda sam pisala, ne znam, molbe nekih 3 u prosjeku na dan. Ni na jednu niko nije odgovorio. Onda sam shvatila to traćenje moje energije i vremena, pa sam se primila ovog. Krojanje, stroj za šivanje, zamijenili su računalo i programiranje. Izrada same stranice trajala nekoliko mjeseci. To je trajalo dugo. Svima je to nekako bilo dugo i tako. Morala sam otrpiti razno razne komentare. Ali kad sam pročitala su i neki drugi koji su radili u timovima, više ljudi, da je njima nešto slično trebalo, 2-3 mjeseca, onda ovo nije bilo tako dugo. Osnovno znanje potrebno za izradu web stranice, dizajn i programiranje usvojeni su online u školi Kartelo iz Splita. Ona dodatna svakodnevno se dopunjuju na specijaliziranim web odredištima. Od prije sam htjela raditi krojeve, to mi je i struka, druga po redu, jel? A ovo je onda način, recimo, bez nekog velikog ulaganja, samo sa znanjem konstrukcije i programiranja, ja sam mogla napraviti ovu stranicu. Krojačica.net nudi izbor preko 1000 različitih modela krojeva koje je moguće preuzeti u idealnoj veličini. Zato je potrebno unijeti svega nekoliko osnovnih parametara, dok ostale izračunava ponuđeni online servis. Potrebne su samo 4 mjere, što ne znači da si, znači tjelesna visina, opseg grudi, opseg ispod grudi, opseg struka i opseg bokova. Sistem izračuna ostalih 80 parametara koji su potrebni da se iskontrolira kroj. I to se sve radi online, sistem je u biti online, tako da u biti dok vi otvorite svoj email klijent, vama je već stigao kroj. Znači dokument se izgenerira taj čas i stiže kroj. Korisnici svoje krojeve dobivaju u PDF formatu, koje je potrebno ispisati, spojiti i izrezati. Nakon toga sve je spremno za krojanje materijala i šivanje. Iza svakog ovog tu linka u meniju, pa iza nekih se krivi po 10.000 reda kod. Tako da onda, znate koji je to posao. Nešto bi sad napravila vjerojatno brže, jednostavnije, elegantnije, ali dobro, drugi put. Krojačica.net je aktivna svega 2 mjeseca, a već sada bilježi više tisuća posjeta iz cijelog svijeta. Najčešći posjeti su iz Hrvatske, no zainteresiranih za krojeve po mjeri ima u državama razasutim po svim kontinentima. Nedavno jedan muški otišao je u Ganu. Pridružite nam se na Facebooku, postanite fan i pogledajte kako teku pripreme za emisiju, koje smo priče pripremili, te priloge iz prošlih emisija. Dovoljno je u tražilicu upisati e-Hrvatska i pronaći stranicu posvećenu emisiji e-Hrvatska. Predlažite nam teme koje vas zanimaju, postanite dio naše emisije i sudjelujte u kreiranju sadržaja.